Zadovoljstvo mi je u ime Brodogradilišta 3. maj pozdraviti vas danas i poželjeti vam dobrodošlicu na svečano obilježavanje porinuće granje 76, drugog u nizu pontona za dok 11, a nadamo se ugovorenog između Brodogradilišta Viktora Lenca i Brodogradilišta. Sa ovdje što možemo nazočiti porinuću i ovog drugog za naš izuzetno vrijednog pontona koji će se obnoviti dok 11, nakon što smo početkom lipnja ove godine bili prisutni na porinuću prvoga u onu očekivanu operativnu funkciju, čemu je i bila svrha izgradnja ova dva. U ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske gospodina Andreja Plenkovića i u svoje osobno ime. Govornici prije mene su već dali nekakve naznake o tehničkim karakteristikama pontona, ovog drugog pontona koji će biti vrlo brzo pušten u more. Ono što bi se ja ovdje htio referirati na dvije stvari koje mene posebno veseli. Jedna je stvar, odnosno jedna činjenica je da je društvo 3. maj Brodogradilište i dalje na radnoj snazi, odnosno da su pravnici koji rade u ovom društvu itekako i dalje radno sposobni da bi mogli rješavati izazove koje će uprava i zaposlenici, odnosno menadžment društva 3. maj Brodogradilište u budućnosti biti u budućnosti postavljati pod njih. Isto tako, druga stvar koja je vrlo bitna sa stanovišta i gospodarstva, to je ministarstva gospodarstva, nadležno za industriju, je činjenica dakle ova simbioza i suradnja dva, neću reći, tipski ista Brodogradilišta, Elena se fokusira na nešto drugo, ali me veseli činjenica da će društvo Viktor Lenac vrlo brzo, do sada je to pokazivao sa svojim znanjem i sposobnostima i na kraju dana i rezultatima koji postižete, dakle da se sposobni itekako konkurirati na svjetskom tržištu sa ovim ne inovacijama, nego investiciji u osnovna sredstva, ćete to i tako i dalje ostati i imati bolju konkurenciju, odnosno jaču konkurenciju prednost i to me posebno veseli sa pozicije vlade.